U cilju dostupnosti, ali prije svega još kvalitetnije primarne zdravstvene zaštite u svim većim mjesnim zajednicama kao što su Vidrovan, Kličevo, Straševina, Dragova Luka, Župa, javna zdravstvena ustanova Dom zdravlja otvorila i ambulante. To je po riječima direktora dr. Veselina Bulatovića omogućeno zahvaljujući dobroj saradnji sa lokalnom upravom i privrednicima grada. Također iz sredstava donacije privrednika iz mjesnih zajednica Straševine i Kličevo obezbijeđeno je vozilo Citroen C3 vrijedan 6.500 eura za patronažu u tim naseljima, pa kako kaže Bulatović, očekuje da će time omogućiti još bolje usluge mještanima. Otvaranje tih ambulanti također su nam omogućili donatori. Oni su rekonstruisali prostor i adaptirali u mjesnim zajednicama, a također su nam pomogli i oko nabavke određenog dijela opreme. Od početka otvaranja ambulanti mi smo imali ideju da u tim ambulantama imamo vozilo koje bi, naravno sa tehničarem koji bi mi zaposlili, obavljalo patronažnu službu u tim mjesnim zajednicama. Također znate da su to velike mjesne zajednice i po broju stanovnika i po prostranstvu. Nakon otvaranja ambulanti, što je imalo veliki značaj za mještane, krenulo se u priču o nabavci i kupovini vozila za patronažu, kazao je jedan od donatora Vojislav Kalezić. Posebno raduje što je, kako ističe, saradnja privrednika i lokalne uprave još jednom potvrdila da se vodi briga o građanima u svim segmentima, ali i činjenica da će biti zaposleni tehničari iz tih naselja koji poznaju teren. Održali smo sastanak na kojem smo tako divno divni razgovor obavili sa mještanima koji su mnogo i mnogo bili zadovoljni i zahvalni posebno Domu zdravlja. Ujedno moram da se, pošto predsjednik opštine nije prisutan ovdje, toliko je nama učinio mjesnoj zajednici mnogo stvari koje su sve obećanja ispunjena, a posebno što je ta ova ambulanta uklopljena u sastavu dječjeg vrtića. Tako da smo to sve objedinili i tako da je kompletno stanovništvo mjesne zajednice ne zadovoljno, nego prezadovoljno. Prva patronaža u mjesnim zajednicama obezbijeđena je u Župi, napomenuo je direktor Doma zdravlja dr. Bulatović, što je također rezultat saradnje sa donatorima, a najbolja ocjena opravdanosti i uspješnosti projekta su zadovoljni mještani. Slične projekte očekuje i u drugim mjesnim zajednicama. Također se nadamo da ćemo u preostale dvije ambulante u Vidrovanu i Dragoj Luci, a imamo obećanje i ljudi iz mjesnih zajednica i privrednika iz tog kraja, obezbijediti vozila, tako da bismo u potpunosti zaokružili ovaj za nas veoma značajan projekat. I u narednom periodu u javnoj zdravstvenoj ustanovi Dom zdravlja Nikšić radit će na podizanju nivoa zdravstvene zaštite u svim segmentima, kako bi građani dobili bržu i kvalitetniju uslugu.